Ovu špilju Gospe Lurdske sagradila je majka Marija Krucifiksa Kozulić 1911. godine. Zapravo, majka nakon što je izgradila ovu drugu zgradu Zavoda Presvetog srca Isusova, ona je bila jako iscrpljena i razbolila se i bila je bolesna oko blizu dvije godine, ali zapravo teže 5 mjeseci je liječena u Udinama. Onda i ona i sestre, cijela zajednica i djevojčice njezine molili su za njezino ozdravljenje upravo zagovor majke Božje Lurdske. Majka je potom ozdravila i u zahvalnost je zapravo za ozdravljenje majkino i to potpuno ozdravljenje jer kasnije više nikad nije bila bolesna službenica Božja majka Marija Krucifiksa Kozulić, sagradili su ovu špilju. Kip ove špilje blagoslovio je riječki kapucin fra Bernardin Škrivanić, a izgradio je jedan graditelj Talijan, ne bi se sad sjetila točno njegovo ime. Zanimljiva je činjenica da su Riječani ovu špilju doista i smatrali zavjetnom špiljom, jer do 1947. na 5. kolovoza ovdje se dnevno okupljalo 300 do 400 Riječana i oni su se tu smjenjivali u jednoj molitvenoj straži po pola sata. Kasnije, kada su kuće, zavod i ova kuća utemeljenja družbe oduzeti, kad su komunističke vlasti oduzeti, kasnije i to zamrlo. A sada smo malo oživjeli, evo, svakog 5. kolovoza, ovdje imamo na vrtu svetu misu i iza toga imamo procesiju sa svijećama, pa to bude jedna prava molitvena lurdska atmosfera ovdje na ovom vrtu. Majka Marija Krucifiksa Kozulić, koliko god je bila štovateljica Presvetog srca Isusova, možemo reći još je bila gorljivija štovateljica Majke Božje. Ona nju štuje kao Bogorodicu i bezgrešnu djevicu, ali štuje je i kao žalosnu gospu i molila je časoslov žalosne gospe. Ali zapravo ona je štovala muku Isusovu i zato je častila žalosnu gospu. Jer je ona zapravo u svakom onom raspetom, kako sam spomenula, vidjela Isusa, prepoznavala zapravo u siromašnom raspetom i gladnom i bosom i neukom Isusa. I zato je ona bila velika štovateljica muke Isusove i žalosne gospe. A ovdje na stolu vidimo kip Gospe Pompejske ili Gospe od Svete Krunice. Ona u kronici, majka Marija Krucifiksa u kronici, bilježi svake godine dan Pompejske Gospe, to je nezaboravni dan u njezinu životu, zato što je ona na taj dan obukla redovničko odijelo, položila svete zavjete i uzela ime Krucifiksa, što znači raspeta. Ali ona je doista, možemo i reći, po žrtvi i po križu kojeg je prihvaćala, suobličavala se Kristu raspetom, hodeći u jednostavnosti, poniznosti i siromaštvu za siromašne.